Čini se da doista vjerujete da je ova škola vaša škola, kazao je učenicima dr. Glaser kada je prije 7 godina osobno posjetio Pazinsku gimnaziju. Tada je prva u Europi proglašena kvalitetnom školom koja primjenjuje njegovu teoriju izbora i realitetnu terapiju. Bili smo uporni tome da najprije treba educirati nastavnike, nakon toga slijedio je rad sa učenicima i sa roditeljima. I jasno, nije se moglo očekivati rezultate preko noći, trebalo je ipak određeno vrijeme da te ideje zažive u ovoj školi. Primijenili smo ih u različitim predmetima, u različitim aktivnostima, izvan nastavnim aktivnostima, u projektima. Glaser je svoje ideje o promjenama u sustavu odgoja i obrazovanja prvi puta iznio prije 48 godina u prvoj knjizi Realitetna terapija, koja je ubrzo postala hit u Americi. Osniva kasnije institut, a njegove se metode primjenjuju u školama širom svijeta. Svakako procjenjivati sam sebe, kako profesori, tako i učenici, a i u kvalitetnim školama se pokušava i roditelje poučiti tome. Dakle, pitati se neprekidno hoće li me to što ja radim približiti onome koji mi je važan ili će me udaljiti od te osobe. To su samo neka od Glaserovih načela. Njihovu primjenu u Pazinskoj školi Jurija Dobrila sve više osjećaju kroz postignute rezultate. Jedna su od najboljih srednjih škola u Hrvatskoj. Učenici na državnom ispitu postižu iznad prosječne dosege, a 90% ih se upisuje na fakultete koje žele. I ono što je najbitnije nama ovdje u ovoj školi, a to je da se svi koji uđu u ovu zgradu osjećaju dobro, da imamo dobre odnose, znači ne samo između nas nastavnika, nastavnika učenika, ali također i roditelja. Stoga su i danas zahvalili Williamu Glaseru što im je otvorio svijet izbora i odgovornosti.